Pozdrav, ja sam Islavnoj inspektor. U današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Volkswagen Golf GTI Performance Edition. Vozilo dolazi sa 2.0 turbo benzinskim motorom snage 180 kW te ima 72.000 prijeđenih kilometara. Vozilo je proizvedeno 2019. godine. Te od važnije opreme možemo izdvojiti LED farove, parkiri na prednje senzore, radar za adaptivni tempomat. Vozilo dolazi na aluminijskim felgama 18 cola sa Michelin Pilot Sport 5 gumama. Vozilo je u apsolutno savršenom stanju, znači izgleda kao novo posuda. Stražnja stakla su tonirana, stražnja svjetla su u LED izvedbi. Imamo stražnje parkirne senzore te stražnju parkirnu kameru skrivenu ispod znaka. Lijeva strana vozila također bez ikakve greške ogrebotine, vozilo u stvarno sjajnom stanju. Provjeren je također sa mjeračem za debljinu laka kako bismo ustanovili da li je nešto bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost, klasična GTI, karirana sjedala tkanina, naslon za ruku. Sprijeda, sva četiri podizača su električna, retrovizori elektropodesivi i grijani, vozačevo i suvozačevo sjedalo podesivo po visini, bočnice kao nove, naslon za ruku. Vozilo ćemo sada i pokrenut. Vozilo uredno radi, nema nikakvih grešaka na instrument ploči, te od važnije opreme na vozilu možemo izdvojiti digitalnu instrument tablu, kožni multifunkcionalni volan sa adaptivnim tempomatom, GPS navigaciju s dodirnim zaslonom, automatsku dvozonsku klimu, grijanje sjedala, DSG mjenjač. I vozilo je također provjereno sa našim dijagnostičkim uređajem s kojim smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Izvrstan sportski automobil. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostarovoj platformi. Na njega vam dajemo 12 mjeseci Neostar premium jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na prvom vožnji da vam prezentiramo ovaj GTI. Hvala lijepo.